Mogu da kažem da je značajno što sam kao gradonačelnik imao priliku da se susretnem sa ministricom, da pošaljem one ključne i važne poruke koje smatram da danas treba da se pošalju, najviše čuju. A te poruke su bile u pravcu da samo mlade, nove i progresivne politike mogu donijeti mir, budućnost, stabilnost, sve ono što je potrebno ne samo Balkanu, nego cijeloj Evropi i cijelom svijetu. Razgovarali smo o investicijama, radnim mjestima, jer je Njemačka primjer toga šta može i koliko može da uradi, a Bratska Srbija je svjedok toga koliko novih radnih mjesta i zdravu ekonomiju možete da ostvarite ako imate saradnju sa jednom takvom važnom svjetskom silom, a prvom zemljom u cijeloj Evropi. Za mene isto bilo značajno ovdje u ime Republike Srpske, u ime Banja Lučana, u ime našeg naroda, kažemo smo posjetili Srpsku pravoslavnu crkvu, da kažemo šta je naša vjera, koliko su korijeni ovdje u cijeloj Bosni i Hercegovini, Sarajevu, našeg naroda duboki, koliko ovo sve pripada i nama i našem narodu i koliko nikada toga ne treba da se odričemo. Imali smo priliku da ju upoznamo i druge vjerske zajednice i posebno druge važne vjerske objekte i kažemo da je suživot moguć ako postoje zdravi ljudi, zdrave politike i ako postoje ljudi koji su okrenuti ka budućnosti i žele da idu prema naprijed.